Popića doista zajedno sa kolegama iz akcije mladih napravili važne amandmane. Nažalost, igramo po pravilima HDZ-a, ne po zakonu. Danas sam pozvala policiju da mi omogući da uđem na gradsko vijeće. Oni su rekli da oni nemaju veze sa gradom Zadrom i sa javnom ustanovom, što pokazuje da mi doista živimo u bezzakonju. Ja neću moći sudjelovati na gradskom vijeću, osim ako me kolege i kolege pozovu putem Zooma da su potrebni moji glasovi, ali isključivo za njihove amandmane. Žao mi je što su građani grada Zadra i Hrvatske izabrali HDZ da ih ovako maltretira, da im ne da ulaziti u javne ustanove. Lako za mene, koja ne mogu ući na gradsko vijeće, ali oni starci koji nemaju 50 ili 30 kuna za testiranje, za ići platiti režije u poštu, to je sramota i to je bezakonje i to je nešto što ne bismo trebali pristati, pa ni naš Enio trebao bi biti ozbiljniji u ovoj situaciji. Nama su iz grada rekli da pravila oko sjednice, dakle da dirigira predsjednik gradskog vijeća. Jeste li razgovarali s Markom Vučetićem? Je, ja sam ga već i na sazivu ove narodne sjednice gradskog vijeća prozvala da sam predložila kao ozbiljna vijećnica da se vijeće održava u dvorani na Višnjiku gdje ne bi trebala potvrda i gdje bi ostalo mogli mediji pratiti ove važne točke koje se na ovom vijeću usvajaju jer se radi o proračunu za iduću godinu. Međutim, nažalost, ne samo on, nego i svi klubovi su se o tome oglušili. Oni misle da ova stvar nije bitna za grad, naime, da je bitnije neki amandman. Svakako da je amandman bitan, ali ako uništimo tijelo ovoga grada, građane, ako ih toliko pritisnemo raznim mjerama, ako poduzetnici ne mogu raditi, ako se mora poštivati nekakva uzaludna mjera, to onda nije dobro za ovaj grad i o tome bi gradski vijećnici trebali zastupati. Ovi ljudi ovdje, slobodni zajedno, su im svi došli reći da... A zašto sada ljudima ne date da uđu unutra, ljudima koji nemaju veze s vijećem? Niko im ne da, mi smo samo stali ovdje kao građani. Mi nismo rekli da vrata nisam blokirala ovaj put i nisu zaključana. A sad gospođa nije mogla ući? Ona nije htjela proći pored ljudi. Znači, nije ona da nije mogla ući, vrata su tamo otključana, nego nije mogla proći pored ljudi. Ja bih volila da oni pogledaju te ljude i da kažu, ljudi, shvaćamo zašto ste zabrinuti. Ova situacija u Hrvatskoj je situacija dubokih podjela i državnog udara. Ja to već komuniciram više od mjesec dana u sve mikrofone javnih medija i nikome nije demantirao da se stožer provodi državni udar uzurpirajući Hrvatski sabor. Ustavni sud je donio odluku da se u bolnice i u staračke domove treba pokazivati COVID potvrde. S tim se potpuno slažem. To je jedina mjera koja je trebala biti od početka. Sve drugo su nas trebali pustiti da živimo i radimo normalno. Uništili su nam gospodarstvo, uništili su nam jedinstvo građana. Mi se sad nalazimo u podjelama. To je nešto što nam najmanje treba u ovako kriznoj gospodarskoj situaciji. Ljuni me, pa to nije ništa posebno. Ja vam sam molio novinari da okrenete kameru prema svojoj kolegici. Ovo se nikada do sada nije dogodilo. Ovo da novinari napadaju, novinari zadatak da izvijesti što se događa, a ne da napada ljude po ulici. Napali ste novinari. Čupali ste kolegicu koju ja držim pod ruku. Neću si raditi moj posao. A što je vaš posao? Da promovirate HDZ, što je promisao HDZ? Ma ima Isus ovo! Vi ste HDZ-ova televizija, o čemu pričate? Ma mi smo za vas, za ove, za one komunjara praha. A to di vi radite, to je sramota, ja tamo ne bom će radio. Ako si iko sramoti... Ti ne moš ući, čutvaš, mičeš i uđeš.